Na zemlji postoji toliko divnih mjesta, no mi smo se odlučili fokusirati samo na jedno. Jer ono je za nas najljepše mjesto na svijetu. Mjesto koje se mora posjetiti, vidjeti, doživjeti. Osjetiti svim osjetilima. To je naša Hrvatska, jugoistočna Europa. Unilajnov glavni cilj je upoznati vas s Hrvatskom i zemljama jugoistočne Europe. Približiti vam svaki kutak, da osjetite čari prirodnih ljepota. Upoznate povijest i tajne koje se kriju iza kulturnih baština. Preporučiti vam gastronomske i enološke specijalitete svake destinacije, kako bi vaš boravak u njoj učinili nezaboravnim doživljajem. Da sa svog putovanja ponesete uspomene koje će se dugo pamtiti, ali i potaknuti želju za ponovnim dolaskom. Naša priča je jedinstvena. Putovanje je naša strast. Upravo tu strast želimo prenijeti na druge. Volimo ono što radimo, radimo kao tim. Jedna obitelj. U 2 desetljeća izgradili smo vodeću turističku kompaniju u regiji. Kompaniju koja danas stoji na čvrstim temeljima. Danas kompanija posluje u 13 poslovnica s predstavništvom u azijskim zemljama. Preko 200 zaposlenika koji rade kao jedna obitelj, s jednim ciljem. U radu se vodimo željama i potrebama naših klijenata. Da učinimo vaše putovanje nezaboravnim iskustvom. Prilikom dolaska u destinaciju našim gostima pružamo široku paletu usluga smještaja. Od hotelskog preko apartmanskog, pa sve do smještaja skrojenog po želji svakog pojedinog gosta. Vi samo zaželite želju, mi smo tu da je ispunimo. Od 2010. godine nositelji smo Europcar franšize u Hrvatskoj, a s flotom od 1000 vozila među vodećim smo rent-a-car kompanijama u Hrvatskoj. Našim vozilima se možete samostalno odvesti u nezaboravno iskustvo istraživanja prirodnih ljepota i turističkih znamenitosti diljem Hrvatske. Naše poslovnice mogu se pronaći u zračnim lukama diljem Hrvatske. U godinu dana zajedno prođemo 350 puta oko svijeta. Za naše goste organiziramo prijevoz prema zračnim lukama, hotelima, turističkim naseljima diljem cijele jugoistočne Europe. Zapravo, odvešćemo vas bilo gdje. Vi samo zaželite želju. Organiziramo grupne ili individualne izlete uz stručno vodstvo na svim jezicima kako bi naše goste upoznali s prirodnim ljepotama, poviješću, narodnim običajima i kulturom, te gastronomskim specijalitetima. Organiziramo incentiv putovanja, poslovna putovanja u inozemstvo, konferencije, seminare, simpozije kao i korporativna događanja. Pronalazimo idealnu lokaciju, osiguravamo potrebnu tehničku opremu, koordiniramo transfere, osiguravamo kompletno osoblje na licu mjesta. Umjesto vas radimo registraciju sudionika te odrađujemo sve promotivne i marketinške aktivnosti kako bi vaše događanje dobilo zasluženu pozornost, a sve kako bi vama uštedjeli vrijeme i optimizirali troškove. Prepustite nam organizaciju kompletnog događaja. Ili samo jednog segmenta, tu smo za vas. Stručnjaci smo u planiranju sportskih priprema i natjecanja cijelog sportskog tima, ali i individualaca. Po zahtjevu vodimo brigu o hotelskom smještaju te osiguravamo prijevoz do svih destinacija. Osiguravamo asistenciju na licu mjesta, kao i sportske terene te specijalan režim prehrane. Službena smo turistička agencija mnogih hrvatskih nacionalnih sportskih saveza, kao i renomiranih sportskih klubova. Ukoliko poželite putovanje iz snova, samo zaželite želju.
a sve ostalo prepustite nama. Kako to sve uspijevamo? Konstantno istražujemo. Inoviramo. Stvaramo nove usluge. Radimo sa strašću. Svaki izazov za nas je nova prilika. Čemu je tajna? Tajna je u povjerenju. Naša budućnost je svjetla. Imamo jednu viziju, jedan fokus.